Trava je čudo na kosišoj trave sjena daje ti mlijeko. Kako se prema njima vladamo, tako će i biti. I mi ih volimo i grlit i sve. Trave su nam sad ko prijatelji, recimo, ko susjedi, važne osobe, ljubimci, dio obitelji, kako bi se rekli. To je jako lijep osjećaj kad vidite da vas životinje volimo.